Dobar dan svima, poštovani potpredsjedniče Vlade, poštovani potpredsjedniče Sabora, poštovani saborski zastupnici, poštovani ministre, dožupane, gradonačelnice, te posebno poštovani poduzetnici, sve vas skupa srdačno pozdravljam ispred Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Čast mi je, zadovoljstvo, drago mi je iznimno da smo danas ovdje i da imamo prilike vam dodijeliti ugovore, 98 ugovora ukupne vrijednosti 15,6 milijuna eura koji će vam, vjerujem, biti itekako korisni i služiti vam u revitalizaciji ovoga prostora. Niko ne može bolje i brže revitalizirati ovaj prostor nego što to mogu poduzetnici. Poduzetnici su ti koji afirmiraju, ti koji motiviraju, ti koji stvaraju novu vrijednost i poduzetnici su ti koji zapošljavaju i koji doprinose rastu i razvoju kako ovoga, tako i svih drugih krajeva. Zato je važno da imamo što više ovakvih programa i da se što više usmjerimo upravo na rast i razvoj poduzetništva u ovome kraju. Vama sigurno nije bilo lako zadnjih godinu i 2 dana, siguran sam u to, morali ste preživjeti, morali ste pokazati rezistentnost, morali ste pokazati da možete funkcionirati u ovakvim uvjetima, ali ste tu, radite i stvarate i vjerujem da ćete, evo, iz ova sredstva imati prilike sada stvarati još brže, još bolje, još više, da ćete moći privući ljude, privući nove zaposlenike u kraj, a to je ono što je ključno, to je ono zbog čega sve ovo i radimo. Vi ste ti koji će ovih 15,6 milijuna eura na najbolji način oplemeniti, multiplicirati ta sredstva. Nigdje drugdje ne možeš uložiti euro, a da dobiješ 2 ili 3 eura nego u poduzetništvo. Sve drugo što se ulaže u javnu i drugu infrastrukturu ima drugačije benefite, ali ulaganje u poduzetništvo i poduzetničku aktivnost je ono koje najbrže vraća uložena sredstva. Ovi projekti koji su danas ovdje se protežu kroz različite sektore, od ulaganja u građevini, građevinske tvrtke, jačanje njihovih kapaciteta, opreme, pa do ulaganja u uslužne djelatnosti, proizvodnju namještaja, informatičke djelatnosti, a tu su naravno i naši tradicionalni obrtnici i obrtnička zanimanja koji će, vjerujem, imati koristi od ovih sredstava. Bespovratna sredstva koja se dodjeljuju kreću se od 15 do preko 180.000 eura po pojedinom poduzetniku i vjerujem da je to onako dobra mjera ulaganja koja se može relativno brzo realizirati, a koja može pospješiti vaša poslovanja. Ono što bih htio naglasiti, a neću dugo govoriti o svim aktivnostima koje su ispred nas jer ima toga dosta, ali nećemo s ovime stati i u skladu s ovim što je već kazano, a u funkciji revitalizacije ovoga prostora, reću samo da je u području Sisačko-moslavačke županije u prethodnih 6-7 godina kroz europske fondove uloženo 405 milijuna eura, ali za naredno razdoblje ono što je važno da znate i da imate tu informaciju jest da ćemo kroz nekoliko različitih instrumenata podupirati sustavno i kontinuirano ovaj kraj. Dakle, kroz programske dokumente za financiranje iz europskih sredstava predviđen je poseban fond pravedne tranzicije, koji će omogućiti sa 105 milijuna novih eura da se u području ove županije ulaže s jedne strane u projekte poput majstorske škole koja je planirana za realizaciju kroz to, dakle za obuku i edukaciju obrtnika koji će moći proći tu majstorsku školu i to iz cijele Hrvatske, pa do kampusa i gaming industrije u Novskoj, pa do poduzetničkih inkubatora, dakle poduzetničke poslovne infrastrukture koja će se realizirati ovdje, koja opet novi zamašnjak treba biti revitalizaciji i privući nove poduzetnike u ovaj kraj. Dakle, tu govorimo o jednom instrumentu. Drugi instrument koji je važan i bitan je instrument urbanog razvoja koji će se usmjeriti prema gradu Sisku i okolnim općinama, 22 milijuna eura za javnu, društvenu i drugu infrastrukturu koji opet treba podići standard tog urbanog područja jer Sisak je centar, najveće urbano središte županije i kao takav je prepoznat u dokumentima programskima za financiranje iz EU fondova kao onaj koji vuče i samu županiju naprijed. Osim toga,
imamo instrument pomoći putem potpomognutih i brdsko-planinskih područja, dakle svim ovim krajevima koji su posebno ranjivi, gdje želimo kroz nova ulaganja u javnu, komunalnu, društvenu infrastrukturu omogućiti da se standard života u svim dijelovima županije izjednači, odnosno da se pomogne izjednačavanju tako da onome ko živi u nekom rubnome dijelu bude standard života sličan ili što je god moguće više jednak kao onome koji živi u urbanome dijelu. To je ono što može osigurati da ljudi ovdje žive i funkcioniraju, posebice mlade obitelji. Naravno, nije to jednostavan zadatak i nema čarobnog štapića kojim bi se moglo omogućiti da se ljudi naseljavaju u neki kraj, međutim možemo dati sve od sebe da stvorimo preduvjete da se to dogodi i vjerujem da ćemo kroz ovaj kontinuirani napor i sve ove mjere koje su danas ovdje izrečene to napraviti. Mislim da se moramo fokusirati na revitalizaciju, na ono što je ispred nas, na budućnost, na to kako stvoriti ovdje što bolje uvjete kroz ulaganje u gospodarstvo, u poduzetništvo, u raznu drugu infrastrukturu koja generira nove vrijednosti i dodanu vrijednost, da je to cilj i svrha svih ovih naših mjera i da je to ono što treba biti odgovor za ovo područje u budućnosti. Tako da, ne bih dalje žuljio, samo ću istaknuti da nam je plan to realizirati i da ćemo nastaviti raditi na dugoročnom planu revitalizacije i obnove ovoga kraja. Imamo program, kako smo to prije kazali, koji je sustavan, koji je temelji, dakle ništa nećemo raditi pojedinačno i instantno, nego kroz sljedećih nekoliko godina fokusirati se sa svim tim programima na ovo područje i iskoristiti maksimalno europske fondove koji su nam stavljeni na raspolaganje da se ovdje dogodi željena promjena. Evo, hvala vam na pažnji. Izuzetno mi je drago da danas dijelimo ove ugovore svima vama. Želim vam da oni pomognu u vašem poslovanju, radu i zapošljavanju i želim vam puno sreće u vašem radu. Hvala vam lijepo.